A citat je sa njegove kasete, u to doba su bile kasete ili aktuelne 90. godina, sa kasete El Kufru Kufran, odnosno Kufr je od dvije vrste. Dakle, ovo je jedna kaseta koja je poznata i na koju se pozivaju daje tevhida danas kada citiraju sa nje njegov govor, govor El Albanija, gdje opravdava čak i psovača Allaha subhanahu wa ta'ala i staje na put tekfiru takvoga opravdavajući ga lošim odgojem. U smislu da čovjek može da psuje Allaha, ne do Allaha, da psuje Allaha i da ga vrijeđa, a da ipak ne bude nevjernik jer je to posljedica njegovog lošeg odgoja kako to danas rade mnogi. To je ista ta kaseta, zove se El Kufru Kufran, odnosno kufr ili nevjerstvo je od dvije vrste.